osjetljiv sam na suzu čovječju. Ne mogu biti ledena srca kad vidim da brat ili sestra plaču. Starac, starica, muž, žena, mladić, djevojka, dijete, ne mogu. To je suza čovječja i Gospodin je plakao. Ima jedno izvješće, netko mi je od povjesničara to poslao, pro konzula Lentula, caru Tiberiju iz vremena Isusova, gdje on kaže: Cezare, pozdrav, u ovim krajevima pojavio se čovjek izuzetne mudrosti i sjaja, koju se ne mogu prispodobiti sve mudrosti i svi mudraci ovoga svijeta. Izuzetne ljepote. Njegove prodorne plave oči, kaže, su takve da ih ljudi i rado gledaju i istodobno ga se boje. Nikad ga nitko nije vidio da se smije, a mnogi su ga vidjeli gdje plače. Njegova majka najdivnija je tužna pojava u ovim krajevima. Govori poganin o Kristu kojeg je licem u lice gledao. Gospodin je plakao. Majka njegova je plakala. Sveci su plakali. Postoji molitva suza, to je molitva ljubavi. I kad plačeš nad čovjekom, ne možeš griješiti protiv čovjeka. Ne možeš ga ostaviti na cjedilu. Da ga nađeš da se davi u septičkoj jami, a ti u svečanom odijelu pokraj nje. Ako ljubiš čovjeka, skočit ćeš u septičku jamu, zajedno se s njime valjati u nečisti da ga izvučeš vani. Pa ako treba, bacit ćeš odijelo i gol ćeš otići kući da se opereš, pa ćeš gol biti. Nije sramota jer si čovjeka spasio. I to će ti se uračunati u pravednost. Jako puno žena pati, plače. Jako puno žena i nemarno živi, pa zbog njih plaču. Ali takve mi ne dolaze. Meni dolaze oni kojima treba suze brisati. Neke su sablaznili očevi, neke su sablaznili muževi. One što su ih očevi sablaznili, kad naiđu na dašak Božje ljubavi, po ovakvom srcu koje se njemu službu dalo, u meni doživljavaju oca i kažu: oprosti, možda gnjavim previše, kaže, ali ja nekako u tebi vidim nešto ko da si mi otac. Da, mi smo samo ko prozorsko staklo kroz koje se treba vidjeti sunce, jer pravi otac je samo Bog otac. A savršenstvo muževnosti je očinstvo. I ako hoćeš biti savršeni muškarac, budi otac svim svojim srcem. Otac na prvom mjestu. I sve drugo neka tome služi, pa ćeš vidjeti koje ćeš dostojanstvo imati. I vidjet ćeš kakvi sve demoni i robovi njihovi žive u svijetu, jer oca ovdje nitko ne podnosi kao ni Boga. Savršenstvo ženstvenosti je majčinstvo. Biti kao majka svakom koga je Bog otac poželio. Staru, mladu, bliskom, dalekom, tvome i tuđemu. Takve ljude Bog hoće. I onda me ta djevojka od 35-6 godina zove svaki tjedan nekad i svaki dan po 2-3 puta. Kod svake sitnice koju ne zna riješiti, koje su obične sitnice, ali kako nije imala oca, stjerana je u ćošak, uvijek kriva, nikad priznata. Ne usudi se riješiti najobičniju stvar, zove, pita. Očinsko strpljenje je očinska ljubav. Možeš, Iva, zovi koliko god hoćeš puta. Probudi me i noću i zovi, sve ću ti reći šta ti treba. Ti si meni nekako otac. I sve povjerava. Sve. I sramote povjeri. Ovo ni velečasnom nikad nisam rekla. Jer tko će se bojati očeve ljubavi? Druge žene, pogažene od svojih muževa, sve što nose u sebi, od Boga kao dar mužu svome, kad ih mrtvim učine takvi muževi, najradije bi na tom mjestu takve ljubavi koju gledaju kao savršenu, ne moju, nego Božju,
najradije bi mi dale sve ono što mužu pripada. I upravo je takva jedna kušnja bila. Jedna mlada žena koju je muž užasno ubijao i zlostavljao i govorio joj da je njegov jedini cilj u životu da nju zakopa u zemlju bez obzira što će s djecom biti. A bio je ko janje, kaže. I udala sam se, htjela sam biti u braku s jednim mužem, vjerna tom jedinom svome mužu i jesam. Ni s kim se okaljala nisam. Zašto me tako mrzi, ne znam. Isključivo je želi kao seksualni stroj i ništa drugo. I ponižavati. Užasno ubijena. Na molitve i kratke blagoslove koji se mogu poslati SMS-om. Ja je nisam nikad vidio ni ona mene. Na malu mrvu Božje ljubavi ona je bila spremna dati sve. Doslovce mi se kao žena potpuno ponudila. I što sad radi kršćanin? Što sad? Da čuvam svoje bijelo odijelo i da bježim? Pa da se još jedanput i ovdje razočara i padne u samo optužbe i postane plijen još gori zloduha nego što su do sad bili? Ne znam ja kako se taj problem rješava. Gospodine koji si me stvorio i doveo među svoje ljude, ti znaš kako sad ovdje kršćanin treba stajati. Odmah sam nazvao čiste žene, časne sestre, vjerne djevice koje se nisu udavale, žene kojima je Bog dao milost da mogu biti čiste i vjerne, molite za mene, imam ozbiljnu kušnju. Štitite me. Stanite između mene i jedne takve žene koja je u takvom stanju, kao svaki bolesnik, to je jedna vrsta bolesti, jedna vrsta njezinoga duhovnoga zdravlja na toj razini. Za drugčije ne zna, jer nikad nije doživjela višu razinu ljubavi nego samo tu. Gospodin kaže, ne boj se, neće ti na put doći bludnice, nego moje izranjene i pogažene kćeri. Budi strpljiv s njima. Bilo je teško za povjerovati. Ali uzdajući se u snagu molitelja, nisam je htio sablazniti. Rekao sam, možeš predamnom misliti što god hoćeš, željeti što god hoćeš i reći što god hoćeš, nikad te ni za šta od toga optužiti neću. Jer te ni Bog ne optužuje. Jer nisam došao da sudim, nego da se smilujem. Evo, reci što ti je na srcu. I onda mi kaže ono što nije prilično reći u ovoj crkvi, detaljno. I kaže, mogu li noć provesti da naslonim glavu na tvoje grudi i da tako spavam? Možeš. Možeš. Ljubav kaže, sve možeš. I onda sam, kad sam spustio telefon, odnosno kad sam prekinuo to, jer je SMS poruka bila, onda sam rekao ovako, Gospodine Isuse, moje srce tebi posvećeno. Posvetio sam ti svoju krv, posvetio sam ti svoje tijelo, posvetio sam ti svoju spolnost blaženoj djevici Mariji i Duhu Svetom da služe slavi Božjoj. U tvoje ime prihvaćam na svoje grudi, ali je ti odmah primi na svoje grudi, na svoje božansko srce. Išla je molitva iza toga. I ujutro šalje poruku, nikad u životu tako blaženo nisam spavala. Nikad. Doslovce ko da sam u raju bila. E sad je bio čas da joj kažem. Reko, vidiš, nisi spavala na mojim grudima i na mome srcu, jer sam te odmah u molitvi predao na srce Isusovo. To je njegovo srce i njegova ljubav. A što se tiče ovih tvojih želja, ja ne želim da ti budeš nesretna. Ja ne želim da jednog dana dođeš k sebi pa kažeš i taj me gad prevario. Ja ne želim da tvoja djeca budu nesretna zbog mene. Ja ne želim da moja djeca budu nesretna zbog mene. Ja ne želim da se iz našeg zajedništva rodi nesretno dijete. Ja ne želim da Bog nad nama bude nesretan. Iako bih po ljudsku vrlo lako pao da nije Božje milosti unutra. Jer mi se ni supruga nikad nije tako ponudila kao ona. To nije dobro. Ima bolja ljubav koja tebi treba. Samo ne znaš. Jer si duhovno dijete. Molimo Boga
da sve što je njegovo ostane, a sve što je od zloga neka propadne. I onda skoči u krivicu, ajme meni, je, to je stvarno grijeh, užasno, mene je užasan sram pred tobom. Reko, ne, ne, što će ti taj sram, što ćeš s njime, da se pretvoriš u demona, da bježiš od ljudi, tako ćeš od Boga pobjeći. Ti imaš pravo na svoju nezrelost. Zar nisi bila beba, zar nisi bila u pelenama, zar su ti mirišale pelene, zar ti nije trebalo presvlačiti? Pa i ove duhovne pelene treba presvući onaj ko je malo jači. Imaš pravo imati pune pelene i sada. Tu je Božja ljubav da te previje, ne boj se. Smiješ kad god hoćeš i što god hoćeš i misliti i željeti, smiješ čak i učiniti kad ne možeš drukčije. Samo nije put ostajati, nego ići za Gospodinom u savršeniju, savršeniju, savršeniju ljubav. I na jedan put vidiš, nisam je time predao zlome, nego uvijek Gospodinu, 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 Gospodinu. I onda piše, kaže, oni napadaju su sve rjeđi i sve žešći. Rijetki su, ali kad se smiri duša i kad dođe neoprez, onda naglo kao vihor napadaju ne bili slomili čovjeka. Jer duhovi, zli duhovi se bez prestanka bore za dušu. Da bi konačno došlo vrijeme, svega mjesec i po dana je kušnja trajala. Da kaže da mi neizmjerno zahvaljuje i Bogu zašto je naišla na takva čovjeka, jer da je u toj nesreći naišla na bludnika, što bi on od nje napravio kad je bila tako slaba i mogla bi se poslije toga samo ubiti. Jer ona nije bludnica koja traži pola grada, nego zgažena žena koja traži jedinoga muža, jedinu ljubav koju muž treba unijeti u njezin život. I prepoznala je tu ljubav koju traži, to je Božja ljubav. Njoj treba Božji čovjek za muža, a ne bludnik koji je htio živu zakopati. Jer bludnost ubija čovjeka. Raskida brakove, raskida srca, žalosti djecu, ubija djecu, ne da začeti djecu, mrzi Boga, prkosi svemu svijetu. To je đavao, to nije ljubav. Za mjesec i po dana zahvaljuje, puna su joj usta Oca Nebeskoga i zahvalnosti za njegovu ljubav. I piše posljednji ispit taj polaže, kaže, sad sam Bogu zahvalna jer u tebi imam svoga velikog brata. Ne više ljubavnika i muža, nego velikog brata. Ostala sloboda, ona se digla i ne pada joj na pamet više dodvoravati se bludnosti da preživi. Koja priča? A ja sam glumac. Moji kolege glumci koji ne žive u Bogu sasvim drukčije rade. Skupljaju albume, pišu crtice, pokazuju prstom s kojom su sve bili, ne čuvaju nikakvu intimu njihovu. I najružnije što mogu govore o njima koje su ih dobili na takav način. A Bog kaže, ne boj se. Ne boj se ih poljubiti i u čelo i primiti u krilo, to su moje izranjene kćeri. Drhtao sam mjesec i po dana kako će to izići, jer kao čovjek ne znam. Ali je izišlo tako. Onima koji Boga ljube, sve se okreće na dobro, piše u Svetom pismu, iskusio sam da je to istina. I Bog mi potvrđuje u molitvi, jesi li vidio kako je bila brza, korjenita i učinkovita, kaže, borba za njezinu dušu, kako si brzo dobio u njoj sestru i kako je brzo zbog takve ljubavi pristala biti moja kćer. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Ajte vi dalje, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sin jedinorođeni Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nas.
koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš s desne Ocu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Kriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Oca. Amen. Vidite kako sveta misa nije strano tijelo u našem govoru. Kako ona može postati pravi kršćanski život. I ovo sad nije neki umetak unutra koji strši. Šta smo sad do sad pričali, kud sad on ode? Nego je najnormalnije da iz svete mise se rodi ovakav život i da ovakav život uvede sve pred sobom u svetu misu, u molitvu misnu. To je ono kad je Bog u nama i mi u njemu. To je kršćanski poziv. I daleko veća je ljubav ova od one koja je mogla već s gorčinom biti zaboravljena. Jer sam upravo jučer, prekjučer zapravo, sreo jednu ženu koja je imala dvoje djece, miješani brak, u ratu su se morali razići, ostala je sama s djecom, bila je izbjeglica negdje na moru. Dolje joj je prišao nekakav s velikom nježnošću, s velikom ljubavlju, s poštivanjem, s pomaganjem djece. Nema šanse da se muž vrati. Prihvatila je tu bajnu ljubav koju je on ponudio, tu nježnost, to dodvoravanje, to trošenje na nju i djecu, sve što treba, jer to joj treba, ne može sama biti. Prihvatila je to. Začelo se dijete, da bi na kraju taj čovjek došao sa puškom i držao pušku na sljepočnici i djetetu i njoj, kad je dijete došlo, nije više htio ni nju ni dijete. I vapa je majci Božjoj, uspjeli su nekako, ova druga njezina djeca su nazvala policiju, on je rekao, ako pozovete policiju, pobit ću vas sve. Međutim, jedno njezino dijete ipak nazvalo policiju i reklo je gdje su. I kad je došla policija, uspjeli su ga nekako smiriti, pa je sad u zatvoru. Vidite kako ima isto nježnost, isto ljubav, isto trošenje na sve, a završetak metak u čelo. A ja nisam uzeo ništa. Jer sam rekao, ja želim da me tako žarko ljubiš i na nebesima, i ja tebe. I zato ti ovdje neću uzeti ništa. A trebalo se kao kroz lavove provući, kroz kušnje, kroz duhove, kroz strahove, kroz požude. Imao sam osjećaj sa svih strana da mi šapće čitav svijet. Vidio sam sve prijatelje, svoje bludnike šta govore. Koji si ti kreten, koja si ti budala, koji si ti idiot. I vidio sam kako bi oni riješili taj problem. Duh Boži ne može na takav način. Duh Boži ne može zgaziti čovjeka. Duh Boži ne može unesrećiti čovjeka. I sad sam siguran da sam od tog srca ljubljen i nakon njezine smrti. I sad imam najdublje povjerenje u molitvu takve duše. Jer kad zahvalnost moli za tebe, to ti je više nego 10 svetaca. Živimo tako da nam za našu žrtvu i Bog i ljudi budu zahvalni. Tek tad ćemo biti blagoslovljeni. Izabra Bog lude ovog svijeta da posrami umne i mudre, reklo bi se na sve ovo. Ja sam u miru, obitelj mi se nije raspala, djeca mi nisu žalosna, dobio sam jednu novu sestru, obitelj joj se nije raspala, djeca joj nisu žalosna i duša joj nije nesretna. A mudri i umni ovoga svijeta u svojoj mudrosti i umnosti uzmu prvu priliku, brak im se raspadne, djeca su im žalosna, još jedan brak se raspadne, još su jedna djeca žalosna
i na njih se svaljuju proklinjanja sa svih strana. Zaista, ludi ovoga svijeta izabrani od Boga posramljuju te mudre, jer dok su na meni blagoslovi, na njima su prokletstva. I kad kažem slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, onda to nije pjesmica koju crkva recitira, nego to je kliktaj srca na ovakav život. Ovo je brdo tišine ovdje. Odmah me je dočekala tišina ovdje. Laje, pas vrti repom, znači ne ljuti se na mene, jedva čeka da mu neko dođe ovdje. I pas željan čovjek. I čim sam prišao, ko ja Bogu, on se klanja meni. Lego dolje spustio prednje noge do dna. I repom me pozdravlja, evo neću te ugristi, vidiš da neću, kaže. Sve se klanja Bogu i Božijem čovjeku. Sve. Ali Božji čovjek se neprestano klanja Bogu. I čim sam ušao ovdje, jedva dočekao da Božo nestane, jer je iznutra došlo nešto. I ovdje je nastalo ono što sam mislio početku čitati, ali evo, ne dadoše tišine, nego govoriše do sada. Ovo je bio križ ljetos. Moje ljetovanje je tako izgledalo. Proveo sam ga na telefonu, na SMS porukama. I nije mi dalo mira. Imao sam određenu sjenu neugode na svemu, iako od nje nitko nije trpio. To je križ. Ali taj križ je došao do prave ljubavi. I sad ovdje u tišini prvo mi dolazi, gdje je križ, tu je uvijek ljubav. Gdje te pohodi križ, tu možeš ući u ljubav. Što god si bez križa stekao, bez toga ćeš ostati. Zapišite to. Što god ti je križ donio, toga ćeš se sjećati i na nebesima. Napisat ćemo pa ćete negdje naći. Ovo. Što god si bez križa stekao, bez toga ćeš ostati. Probajte zapamtiti, nije veliko. Kad uzljubiš križ, uzljubit ćeš ljubav. Samo ona može dati da ti breme bude lako i jaram sladak. Svi putovi mimo križa vode u tamu. Na kraju tih lutanja bez smisla uvijek je plač, jauk i škrgut zuba. Od svega što je na zemlji mogao naći, Bog je izabrao križ. Po njemu je umirao za nas, po njemu se pretvorio u živu buktinju ljubavi za nas. Po njemu je uskrsnuo i nama otvorio put koji nas vodi iz smrti u život, iz žalosti u radost neprolaznu. Sve prolazi, samo Bog ostaje, a Bog je ljubav. Sve prolazi, samo ljubav ostaje. Sve prolazi, samo križ ostaje i na njemu živo ljudsko srce što pretvara se u srce Božje. Bar jedan svetac u svakom je vremenu. Da ne bi zemlja propala u tamu i zauvijek bez svjetla ostala. Zemlja ne poznaje ni u čemu drugome kontinuitet doli u križu. Tu se Božja ljubav daje čovjeku i čovjeka pretvara u ljubav. Tu rađaju se Božja djeca, a svijet sa svim svojim ispraznostima i zlima biva osuđen. Majka križa, majka je života. Zato mučeništvo uvijek vodi do majke Božje, što je uvijek spremna zaplakati za nas i svojim suzama obrisati naše suze. Križ sja slavom njezinom, Kristom, sinom njezinim i Božjim sinom uvijek. Pred djevicom s djetetom suze ćemo brisati,
I to će biti naša obnova.